Sljedeće što nam slijedi je pojam i aksiomi vjerojatnosti. Za svaki događaj, elementaran ili neelementaran, nekog stohastičkog eksperimenta može se imati osjećaj vjerojatnosti njegovog ispunjenja. Kao što vi kažete da imate osjećaj, recimo da ćete položiti ispit. Sad taj osjećaj može biti dobar i loš, međutim, kolika je vjerojatnost zapravo da položite ispit će ovisiti o tome koliko posto gradiva ste vi naučili i na koji način se zapravo postavljaju pitanja na određenom ispitu. Iz tog razloga kažemo da s osjećajima zapravo ne možemo računati i temeljem toga odrediti kolika je vjerojatnost, nego svakom zapravo događaju treba odrediti mjeru, nekakvu numeričku vrijednost, odnosno mjeru vjerojatnosti, znači njegova ispunjenja, a upravo ovo što sam spomenula, znači za ispit, vjerojatnost da ga položite ako recimo se iz nekog predmeta generira 100 pitanja, a vi ste naučili 30 pitanja, kolika je vjerojatnost da položite taj ispit. Iako se nasumično na ispitu, znači nećete dobiti 100 pitanja, nego ćete dobiti manji, ali je vjerojatnost vrlo mala zbog toga što pitanja na ispitu će vjerojatno pokrivati, bit će izabrana iz tog skupa od 100 pitanja, znači iz različitih područja, neće biti sva iz onog područja od onih prvih 30 recimo koji ste vi naučili. Klasičnu definiciju vjerojatnosti dao je još Laplace 1812. godine. To je zapravo, kažemo, intuitivna definicija vjerojatnosti. Danas je prihvaćena više kao način izračunavanja vjerojatnosti za jedan konkretan slučaj. Primjerice, vjerojatnost događaja A sa oznakom P od A, znači na ovaj način ćemo označavati vjerojatnost događaja A, definira se kao omjer broja elemenata događaja na koji se raspada događaj A od M i ukupnog broja elemenata događaja, a to je ono što je, koliko je zapravo velik naš skup omega. Pa bismo onda rekli, znači da je zapravo ta vjerojatnost događaja A jednaka broju zapravo povoljnih ishoda kroz ukupan broj ishoda. Kaže, no s ovom definicijom treba biti oprezan, jer ona vrijedi samo u specijalnom slučaju onda kada je broj elementarnih događaja konačan i kada su svi elementarni događaji jednako vjerojatni. U drugim slučajevima je ne možemo koristiti. Znači kad je konačan, jer ako je omega beskonačan, onda bi se dijelili sa beskonačan, rezultat bi uvijek bio 0. Tipičan primjer za to je eksperiment bacanja kocke, znači tu imamo konačan prostor elementarnih događaja i možemo onda primijeniti ovaj izraz za određivanje vjerojatnosti da padne određeni broj. Primjerice, vjerojatnost da padne broj 1 će biti 1 kroz 6 ili da padne broj 2 je isto tolika vjerojatnost. Međutim, ako pričamo o ovoj sumi koju smo malo prije, onda moramo zapravo utvrditi znači koje to sve situacije nam daju sumu 7, sumu 6, sumu 5 i tako dalje i onda staviti zapravo u brojnik znači zbroj svih tih situacija kroz ukupan broj elementarnih događaja. Idemo vidjeti zapravo na koji način se definira vjerojatnost. Vjerojatnost P na Booleovoj algebri A podskupova omega je preslikavanje Booleove algebre A u skup realnih brojeva koje zadovoljava sljedeće aksiome. Znači za svaki A elemenat iz Booleove algebre vjerojatnost događaja A je veća ili jednaka od 0. Znači vjerojatnost je uvijek veća ili jednaka 0. Ne može biti negativna. Sljedeće svojstvo je vjerojatnost od omega, odnosno to bismo rekli vjerojatnost svih događaja je jednaka 1. Zašto? Znači svih mogućih ishoda koji se mogu dogoditi. Na kockici imamo 6 brojeva, vjerojatnost da padne 1 je 1/6, 2 1/6 i tako dalje. Kad ih sve zbrojimo, svih mogućih, suma toga da je 1. Odnosno, znači vjerojatnost tog prostora elementarnih događaja je 1. Ako je omega konačan, onda za svako A i B, koji su elementi Booleove algebre, takve da A puta B je jednak praznom skupu, vrijedi sljedeće, da je vjerojatnost događaja A plus B jednaka vjerojatnost događaja A plus vjerojatnost događaja B. Kad kažemo A plus B,
To je nešto što u zadacima osjetimo kad čujemo da se nešto ili događa, kažemo dogodit će se ovo ili će se dogoditi ovo, onda u tom slučaju vjerojatnosti zbrajamo. Kad kažemo kolika je vjerojatnost da padne na kockici broj 2 ili 3, pa to je jednako sumi da padne 2 plus, to je jednako sumi vjerojatnosti da padne 2 i vjerojatnosti da padne 3. Ako je omega beskonačan i ako je A1, A2 i tako dalje, beskonačan niz međusobno isključivih disjunktnih događaja u tom omegi, onda su AI puta AJ jednaki praznom skupu za I je različito od J i tada vrijedi da je unija svih AI-eva jednaka sumi svih vjerojatnosti od AI. To je samo znači poopćeno zapravo ovaj slučaj kad ih imamo jako puno zapravo takvih međusobno isključivih disjunktnih događaja. Znači, ono što morate zapamtiti o vjerojatnosti da je uvijek veća ili jednaka 0, da je suma svih vjerojatnosti, odnosno vjerojatnost od prostora elementarnih događaja jednaka 1, i da ako je u pitanju vjerojatnost sume događaja isto što i suma vjerojatnosti pojedinog događaja, isto to vrijedi, znači ako imamo beskonačno mnogo isključivih disjunktnih događaja u omegi. Pojam relativne frekvencije smo već spomenuli tamo na početku kad smo objašnjavali kod novčića, znači relativnu frekvenciju i potreban broj bacanja novčića da bismo došli do vjerojatnosti od 1/2, da je vjerojatnost da padne pismo ili glava 1/2. Neka je zadan slučajni eksperiment koji se realizira n puta. Ako se neki događaj A dogodi n od A puta, onda je relativna frekvencija tog događaja jednaka n od A kroz ukupni broj događaja. Kako bismo za ovaj slučaj sa slike odredili relativnu frekvenciju, znači tu imamo nekakvih 5 posudica, 1, 2, 3, 4, 5, znači u koje mogu padati iz ovog lijevka ove kuglice. Znači, na prvu bismo rekli da je vjerojatnost da kuglica padne u neku od ovih posudica, da je jednaka. Međutim, ako smo se sad tu zaustavili kako bismo izračunali relativnu frekvenciju, vidimo da u svakoj od tih kutijica nema zapravo isti broj kuglica, a onda bismo vjerojatnost, a tako i relativnu frekvenciju odredili na način da izbrojimo broj kuglica u svakoj kutiji i podijelimo sa ukupnim brojem kuglica koje su pale, znači u svih 5 kuglica, u svih 5 kutija. Osim što smo definirali vjerojatnost, idemo vidjeti što je to slučajna varijabla. Premda definicije vjerojatnosti i slučajne varijable su dosta slične, obje one preslikavaju slučajne događaje u skup realnih brojeva, no te dvije definicije se ne smije brkati. Točnije, to su dva potpuno različita pojma. Zašto? Vjerojatnost preslikava nekakav događaj u skup realnih vrijednosti kako bi tom događaju dala mjeru vjerojatnosti ostvarenja. A slučajna varijabla preslikava događaj u bilo kakav realan broj kako bi pojednostavila zapis takvog događaja. Pa idemo vidjeti kako se onda definira ta slučajna varijabla. Znači vidjeli smo tamo da je preslikavanje u skup realnih brojeva, znači pridjeljujemo neku vjerojatnost. Što je ovdje? Ovdje kaže da zapravo preslikava događaj u bilo kakav realan broj kako bi mu zapravo pojednostavio se zapis. Poput ove naše bacanja kockice. Znači, to jesu brojevi na kockici 6, ali možemo to imati i drugačije nekakve situacije. Idemo vidjeti. Neka je omega a uređena trojka, omega a i p, promatrani prostor vjerojatnosti, funkcija x definirana na skupu elementarnih događaja omega sa vrijednostima u skupu realnih brojeva r, naziva se slučajna varijabla nad prostorom vjerojatnosti omega a i p ako za svaki proizvodni broj x elemenat iz r skup a od x je jednako omega elemenat iz omege, mali omega iz omege, x od omega je manje ili jednako od x. Pripada Booleovoj algebri događaja a sa svojstvom da je a od x elemenat iz Booleove algebre. Ne očekujem da učite ovu definiciju slučajne varijable na pamet, ali ono što sasigurno morate znati koje vrste slučajnih varijabli imamo, morate znati prepoznat
koja je to vrsta zapravo slučajne varijable. Pričamo, ovo je nešto što ste i naučili dosad, znači da postoje diskretna ako je područje njenih vrijednosti prebrojiv skup realnih brojeva. I može biti kontinuirana ako je područje njenih vrijednosti neprebrojiv skup realnih brojeva. Idemo vidjeti odmah primjere, znači s obzirom da smo na kolegiju podvrbeni sustavi, što bi bila diskretna slučajna varijabla, znači u tim našim podvrbenim sustavima. Može li na posluživanje doći 1,2 korisnika ili 3,7 korisnika? Naravno da ne. Ali znači broj korisnika u jedinici vremena predstavlja znači diskretnu slučajnu varijablu i to je znači u ovom našem slučaju i cijeli broj. Što se tiče kontinuirane slučajne varijable, a vezano uz podvrbene sustave, međudolazna vremena, znači između kako se pojavljuju korisnici u sustav posluživanja, ako mjerimo duljinu tih intervala, znači tih razmaka, onda bismo dobili znači nekakve realne brojeve i malo prije smo utvrdili da zapravo čim je riječ o nekakvom vremenu, znači da se radi o nekakvom beskonačnom skupu vrijednosti i u tom slučaju znači je riječ o takozvanoj kontinuiranoj slučajnoj varijabli. I onda kažemo da slučajna varijabla je diskretna onda kada je omega diskretan i obrnuto kontinuirana ako je znači prostor događaja kontinuiran. Znači ako je to nekako vrijeme pa pišemo onako u intervalu kako smo to pokazali. Idemo vidjeti koje su značajke zapravo tih različitih vrsta slučajnih varijabli, na koji način ih opisujemo. Tako razlikujemo nekakvu funkciju razdiobe, funkciju vjerojatnosti, funkciju gustoće razdiobe vjerojatnosti, pa ćemo vidjeti koja je veza znači, sa ovim nazivima koje sam spomenula i vrstom varijable, vrstom slučajne varijable. Funkcija razdiobe, znači često ćete naći znači, oznaku CDF, znači dolazi od Cumulative Distribution Function, i funkcija razdiobe znači, predstavlja zapravo kumulativnu razdiobu slučajne varijable x i definirana je sljedećim izrazom, znači označavat ćemo funkciju razdiobe uvijek velikim slovom f, dolje je x od slučajne varijable x, znači od x jednako je vjerojatnost da je slučajna varijabla x manja ili jednaka od neke vrijednosti x. Koje su svojstva funkcije razdiobe ili distribucije? Svojstva funkcije su sljedeća, znači ta funkcija se uvijek nalazi u intervalu od 0 do 1. Zatim, za svaki x1 koji je manji od x2, vrijednost funkcije f od x1 je manja ili jednaka vrijednosti funkcije od x2. Odnosno, kažemo da ta funkcija razdiobe ne opadajuća funkcija, znači ne može ta funkcija padati. Zatim sljedeće je limes x, kad x ide u beskonačno, funkcija f od x ide u 1. I gore smo već rekli da znači, to je prostor vrijednosti, znači područje vrijednosti u kojem se pojavljuju vrijednosti za tu funkciju i znači, kad x ide u beskonačno ona teži u 1. Kad x ide u minus beskonačno, ta funkcija teži u 0. I još imamo jedno svojstvo, limes kad x ide u a plus, pri čemu taj a plus znači označava desnu stranu grafa, znači tad funkcija teži u f od a i s drugim riječima kažemo da je zapravo ta funkcija razdiobe neprekinuta s desna. Znači to su svojstva funkcije razdiobe. Što se tiče funkcije razdiobe za diskretnu slučajnu varijablu, ona je prikazana na ovom grafičkom prikazu, znači na koji način se određuje funkcija razdiobe. Za određivanje funkcije razdiobe moraju vam biti poznate vjerojatnosti svakog događaja da biste mogli napraviti funkciju razdiobe. Već smo rekli da je riječ o kumulativnoj funkciji, znači da svaka sljedeća vrijednost f od x se dobije na način da je se pribroji znači sljedeća vjerojatnost. Pa idemo redom, znači ovdje kaže
Sljedeće, znači iz ovog grafa vidim da su ovdje prostor elementarnih događaja 1, 2, 3, 4 i 5. I sad su tu naznačene nekakve vrijednosti, znači od 0 do 1, znači u 0 je 0, ne postoji mogućnost da se dogodi 0 i onda se u jedinici vjerojatnost da se dogodi 1 je ova tu vrijednost, nije važno sad koliko je očitamo, i ona je napravljena znači sa ovim punim kružićem. Vjerojatnost u 2 dobijemo na način da zbrojimo p od x1 plus p od x2. Onda to vidimo tu da je na ovu vrijednost od p od x1 dodana p od x2, pa u 3 dobijemo tako da dodamo p od x3, pa u 4 dobijemo tako da dodamo p od x4. Znači, ovo je funkcija razdiobe diskretne slučajne varijable. Znači, kad može poprimiti točno određene vrijednosti. Idemo vidjeti funkciju razdiobe kontinuirane slučajne varijable. Kad pričamo o kontinuiranoj slučajnoj varijabli, onda smo rekli da x može poprimiti bilo koju vrijednost iz intervala. S obzirom da može poprimiti bilo koju vrijednost, znači nemamo sad u nekoj točki onda vjerojatnost, iz tog razloga ta funkcija izgleda ovako, znači kao neprekinuta funkcija, znači i ono što je sljedeće karakteristično, znači tamo smo rekli da funkcija kad poprima vrijednosti u intervalu od 0 do 1, da je neopadajuća, može i stagnirati na nekom dijelu, zatim da završava u jedinici, odnosno kad x ide u beskonačnost da teži ka 1 i kad x ide u minus beskonačno da teži u 0. Ono što još možemo iščitati iz ovog grafa i što će nam biti važno dalje je sljedeće, znači čemu je jednaka razlika ovih tu vrijednosti. Znači svaka ova točka, odnosno vrijednost y ovog grafa, grafičkog prikaza, označava f od x, a on je jednak vjerojatnosti da x manje ili jednak od x. Znači nastoje kao kod prethodnog grafa, tamo zbrajamo i u ovom slučaju se zbraja, međutim zbrajanje kad imamo neprekinutu funkciju se pretvara zapravo u integriranje, znači integriranje nije ništa drugo do zbrajanja, samo malih intervalčića i onda, znači vjerojatnost da x manje ili jednako od x je jednako integral od minus beskonačno do x f od t dt. Što znači da kad tražimo kolika je vjerojatnost da se x nađe u intervalu od a do b, da je to jednako f od b minus f od a. Od b je upravo ova točka f od b, od a je upravo ova točka f od a, što znači da je rezultat ovo tu, znači razlika ove dvije vrijednosti, odnosno duljina ove tu dužine od ove točke do ove točke. Ovo je tu f od a, ovo što smo već rekli, znači vjerojatnost da je x manje ili jednako od a. Također ćemo pokazati na primjerima, pa se nadam da ćete se još prije prisjetiti ovog dijela koji ste već naučili tamo na vjerojatnosti i statistici. Funkcije vjerojatnosti ne definiraju se za kontinuirane slučajne varijable. Ne možemo odrediti vjerojatnost nekog elementarnog događaja iz omega koji je, ako je taj omega kontinuiran. Znači, kod kontinuirane slučajne varijable to je nemoguće. Primjerice, ne možemo odrediti vjerojatnost da nekakav telefonski razgovor traje točno 3 minute. Ali mi imamo onih prostora elementarnih događaja koji jesu diskretni, evo ovdje primjer, znači imamo nekakve slučajnu varijablu koja poprima strogo određene vrijednosti x1, x2, x3, x4. I za svaku od tih vrijednosti postoji nekakva vjerojatnost, što znači da funkciju vjerojatnosti prikazujemo na sljedeći način. Znači, to su nekakve točke koje označavaju vrijednost vjerojatnosti da se dogodi neki od ovih elementarnih događaja. Ovako ćemo zadavati funkciju vjerojatnosti, a ovo je grafički prikaz, znači funkcije vjerojatnosti. Idemo vidjeti kako izgleda funkcija gustoće razdiobe vjerojatnosti. Znači, kad je riječ o kontinuiranoj slučajnoj varijabli, onda nije više samo funkcija vjerojatnosti, nego je funkcija gustoće. Funkcija gustoće kažemo da označava derivaciju funkcije razdiobe
po vrijednostima slučajne varijable x. Odnosno, odnos između funkcije gustoće i funkcije distribucije je sljedeći. F od x je derivacija, mali f od x je derivacija velikog f od x, znači po varijabli koju imamo, a to je dx. Što znači da sa mali f od x ćemo uvijek označavati funkciju gustoće vjerojatnosti, sa veliko f od x ćemo označavati funkciju distribucije. Funkcija f od x se zove gustoća razdiobe vjerojatnosti kontinuirane slučajne varijable x i ima sljedeća svojstva, prikazat ćemo ih na sljedećem grafu, na sljedećem slajdu. Ovo je, znači, imamo nekakvu neprekinutu funkciju. Vidjet ćemo kasnije da je zapravo znači kada je po dijelovima neprekinuta. Idemo na sljedeći slajd vidjeti koja su to zapravo svojstva te funkcije razdiobe vjerojatnosti. Prvo svojstvo njeno je da je uvijek veća ili jednaka nuli. Zatim da je integral od minus beskonačno do plus beskonačno funkcije gustoće vjerojatnosti jednak 1. Zatim da je na dijelovima neprekinuta. Zatim je svojstvo da vjerojatnost da se slučajna varijabla x poprimi vrijednosti iz intervala od a do b je jednaka integralu od a do b f od x dx. Veza između funkcije razdiobe slučajne varijable x i gustoće razdiobe vjerojatnosti je dana sljedećim izrazom. Znači f od x, veliko f od x je jednako vjerojatnosti da je slučajna varijabla x manja ili jednaka od nekog x-a. To ćemo riješiti koristeći integral od minus beskonačno do x f od x dx. Odnosno ono što smo rekli da je funkcija gustoće vjerojatnosti zapravo derivacija ove kumulativne funkcije raspodjele, odnosno velikog f od x. I da biste mogli, znači, u nekom zadatku koji ćete dobiti, utvrditi da li nešto je funkcija gustoće neke slučajne varijable, morat ćete proći, znači, kroz ova svojstva te funkcije da biste mogli potvrditi ovo je doista funkcija gustoće neke slučajne varijable. Znači mora ispunjavati ova svojstva koja su navedena ovdje. Pa idemo sada kroz zadatke još jedanput dodatno objasniti, znači, diskretnu slučajnu varijablu i grafički prikazati njenu funkciju vjerojatnosti i funkciju distribucije i onda ćemo to napraviti i za kontinuiranu slučajnu varijablu. Prvi zadatak je ako je poznata funkcija vjerojatnosti diskretne slučajne varijable zadana kao, i sad kaže, znači, slučajna varijabla x je zadana na sljedeći način, znači vrijednosti za 0 je vjerojatnost 0,2, za 1 da će se ostvariti je 0,25, za 2 je 0,4 i za 3 je 0,15. Grafički prikažite zadanu funkciju, grafički prikažite njenu funkciju distribucije i izračunajte p od x je 2, p od x je manje od 2, p od x je manje ili jednako 2, p od x je veće od 2 i p od x je između 1 i 2. Pa idemo redom. Rekli smo da nam je zadana slučajna varijabla x. Vrijednosti slučajne varijable su 0, 1, 2 i 3. Vjerojatnosti da se dogodi 0 je 0,2, da se dogodi 1 je 0,25, da se dogodi 2 je 0,4 i da se dogodi 3 je 0,15. Trebamo grafički prikazati funkciju vjerojatnosti i grafički prikazati njenu funkciju distribucije. Pa idemo redom prikazati. Odmah ću oba grafa napraviti tako da mi je lakše pratiti. 1, 2, 3.
ovo vučem samo toliko da mogu na pravom mjestu označiti. Znači ovo je tu pi, a ovo će biti f od x. Idemo sad prije svega utvrditi je li ovo uopće dobro zadana i je li ovo može biti funkcija vjerojatnosti. Znači ono što smo naučili da funkcija vjerojatnosti, da je vjerojatnost od p od omega mora biti jednaka 1 da bi nešto bilo funkcija vjerojatnosti. Je li to kod nas slučaj? To je jedno od svojstava. Prvo je tamo bilo da su vjerojatnosti veće od 0, jesu, ili jednake 0, i tamo smo još jedno svojstvo utvrdili da je znači vjerojatnost od omega jednaka 1, što je točno, znači naš omega je 0, 1, 2, 3, a kad zbrojimo sve vjerojatnosti dobijemo 1. Pa idemo ih onda prikazati, znači u nuli je 0,2, ovako ćemo, 0,1, 0,2, 0,3 i 0,4. 0,2 je u 0, u jedinici je 0,25, u dvojici je 0,4 i u trojci je 0,15. Evo ovo je znači naša funkcija vjerojatnosti, diskretne slučajne varijable. Idemo sad vidjeti kako glasi funkcija distribucije. Ono što smo naučili vezano za funkciju distribucije, znači koja svojstva mora ispunjavati funkcija distribucije, rekli smo da je po prima vrijednosti u intervalu od 1, od 0 do 1. Pa idemo sad prikazati i da je riječ zapravo da je to kumulativna funkcija, to znači da nastaje da vrijednosti funkcije distribucije nastaju zbrajanjem pojedinačnih vjerojatnosti, odnosno kumuliranjem. Idemo vidjeti, znači u nuli smo imali vrijednost 0,2 i ono još nešto, znači završava u jedinici, s obzirom da završava u jedinici, onda ću to ovako rasporediti nekako, 0,5. I sad je tu 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7, 0,8, 0,9 i 1. Znači u nuli je bilo 0,2, to je puni kružić, vučemo liniju do 1, tu je prazni kružić, u 1 smo imali vjerojatnost 0,25, rekli smo kako nastaje, tako da se zbroje ove dvije vjerojatnosti, znači sad tu dodamo 0,25, pa će to biti ukupno 0,45, pa je tu puni kružić, pa je onda ravna linija do dvojke, tu radim prazni kružić, pa je onda dodajem ovu vjerojatnost 0,4, a stigli smo do 0,45, pa je rezultat 0,85 onda suma, tu je puni kružić, pa je onda u trojci, vučemo opet ovu liniju do trojke, tu je prazni kružić, i u trojci je, znači dodajemo još ovih 0,15, pa je onda to jednako 1, upravo ono tamo što smo rekli da mora završiti u 1, evo ga, i dalje crtamo ovako ravnu liniju jer dalje je f od x ima vrijednost 1. Time smo prikazali grafički obe funkcije. Idemo sad izračunati, znači ovo što nam je zadano, znači p od x je jednako 2, a za to će nam mogu poslužiti i ovi grafovi. P od x je 2, možemo pročitati odavde kolika je vjerojatnost da je x točno 2, možemo to pročitati sa grafičkog prikaza, znači i vidimo da je to jednako 0,4. Zatim je drugo, kaže p od x je manje od 2, što može biti manje od 2? To može biti p od x je 0 i p od x je 1, je li tako? Znači p od x je 0 plus p od x je 1. To je jednako 0,2 plus 0,25. I to je jednako 0,45. Zatim imamo vjerojatnost da je x manje ili jednako od 2.
Ako je manje ili jednako od 2, koja je onda to situacija? Znači tu uključuje i dvojku, za razliku od gore gdje nije uključivalo. To je p od x je 0 plus p od x je 1 plus p od x je 2. I kad to zbrojimo dobijemo 0,2 plus 0,25 plus 0,4, to je 0,85. Zatim imamo p od x je veće od 2. To je jednako, što je veće od 2? U ovom našem slučaju to je isto što i p od x je 3. Međutim, vrlo često je zapravo nemoguće izračunati na taj način da zbrojimo sve vjerojatnosti koje su za vrijednost x koji je veći od zadane vrijednosti, iz razloga što se može dogoditi da taj skup je zapravo beskonačan, pa onda ne možemo to na taj način zbrajati, pa se onda ovo uglavnom računa preko suprotne vjerojatnosti 1 minus p od x je manje ili jednako od 2. A to je onda nama 1 minus 0,85, a to je onda jednako 0,15. A mogli smo to i ovako, to je isto što je p od x, p od x je 3 i onda je, pročitamo iz zadatka, kako smo si zadali funkciju, p od x je 3 je 0,15 ili pročitamo iz ovog grafičkog prikaza. I ostala nam je još jedna vjerojatnost, a to je p od x je veće od 1, a manje ili jednako od 2. Kako ćemo to izračunati? Kaže veće od 1. Što je veće od 1? Veće od 1 je 2. A istovremeno je manje ili jednako od 2, znači ovo je samo p od x je jednako 2 i onda je rezultat p od x je 2, a to je jednako 0,4. I na ovaj način smo zapravo odredili sve potrebno u ovom zadatku. Znači od vas se očekuje da znate grafički prikazati funkciju vjerojatnosti, funkciju distribucije, da znate odrediti vjerojatnosti, da znate odrediti da li nešto doista je funkcija vjerojatnosti i funkcija distribucije ili nije. Znači prošli smo njihova svojstva i koristeći sve to što je navedeno kao svojstva određenih funkcija morate potkrijepiti, znači kao dokaz da nešto je ili nije funkcija vjerojatnosti ili funkcija distribucije. Idemo na drugi zadatak. Sljedeći zadatak je da korištenjem grafova na slikama odgovorimo na sljedeća pitanja. Pitanja su: dokažite da graf funkcije prikazan na slici 1 je funkcija gustoće vjerojatnosti slučajne varijable x. Funkcija je zadana kao f od x jednako minus 3 kroz 500 x na kvadrat minus 20x plus 75. Što znači da je funkcija ove tu krivulje minus 3 kroz 500 x na kvadrat minus 20x plus 75. Zatim kaže: dokažite da graf funkcije prikazan na slici 2 je funkcija distribucije vjerojatnosti slučajne varijable x i da ta funkcija glasi ovako. Znači malo f od x je funkcija gustoće, veliko f od x je funkcija distribucije. I da je to zapravo, znači od ove gore funkcije, znači koju smo si zadali prethodno kao funkciju gustoće, ako je ona funkcija gustoće. Uz pretpostavku da su grafovima na slikama 1 i 2 prikazane funkcija gustoće vjerojatnosti i funkcija distribucije kontinuirane slučajne varijable, odredite i na grafu prikažite, odnosno označite, znači ove zadane vjerojatnosti. Pa idemo redom, znači prvo trebamo pokazati da je ovaj graf na slici 1 funkcija gustoće vjerojatnosti. Idemo se najprije prepisati ovaj izraz f od x. Kaže ovako, znači f od x je jednako minus 3 kroz 500 x na kvadrat minus 20x plus 75. Znači, zadana nam je funkcija kojom
je opisan graf koji je izgledao na sljedeći način. Znači imali smo tu ovako 5, 10, 5, 10 i 15 su bile točke. Znači do 5 je bio 0. Od 15 dalje je također 0. Zatim je najviša točka je tu bila nekakvih 0,15. I to je izgledalo ovako. Evo, otprilike. Malo se nagnulo, ali dobro. Znači, ovo je f od x. Ovo je x. Evo, tako izgledaju te naše funkcije. Idemo sad, znači trebamo dokazati da je ovo funkcija gustoće vjerojatnosti slučajne varijable x. Kako ćemo to dokazati? Znači moramo se prisjetiti koja su to svojstva funkcije gustoće vjerojatnosti. Prvo svojstvo je tamo bilo, znači da je ta vrijednost funkcije gustoće vjerojatnosti uvijek veća ili jednaka od 0. Je li to nama ispunjeno na ovom tu našem grafu? Je. Zatim, drugo svojstvo, znači tu možemo staviti kvačicu da je ispunjeno. Drugo svojstvo kaže sljedeće, da je integral od minus beskonačno do plus beskonačno f od x dx jednako 1. Znači, što to znači? Integral od minus beskonačno do plus beskonačno, znači ispod, drugim riječima tražimo površinu ispod ove krivulje i da li je to jednako 1. Ovako to ne možemo odrediti na pamet gledajući samo u sliku, nego znači moramo riješiti taj integral. To znači sljedeće, da mi računamo koji integral. Jel nam treba od minus beskonačno do plus beskonačno? Ne treba jer je tu 0. Znači tu se ništa ne događa. Pa onda nam treba samo integral od 5 do 15. Od 5 do 15 minus 3 kroz 500, što množi x na kvadrat minus 20x plus 75 dx. Kad taj integral riješimo, dobijemo rezultat minus 3 kroz 500 puta x na treću kroz 3 minus 20x na kvadrat kroz 2 i plus 75x. Granice su mi, sad mi se to malo tu naguralo, ali moći ćete me pratiti, granice su, rekli smo, od 5 do 15 i rezultat je, kad to uvrstimo gornju granicu u ovo, minus vrijednost na donjoj granici, dobije se 1. Znači i drugi uvjet je ispunjen, znači površina ispod ovog grafa je jednaka 1. Treći uvjet kaže sljedeće, f od x na dijelovima neprekinuta, vidimo da je zapravo neprekinuta ova naša funkcija. Zatim sljedeće je svojstvo da vjerojatnost da je x veće ili jednako od a manje ili jednako od b je jednako integralu od a do b f od x dx. To smo naučili, znači kao svojstvo nekakvo. I sad, ako ovo je funkcija gustoće vjerojatnosti, a dokazali smo gore sa ovim, znači stalno je veće ili jednaka 0, ova površina je jednaka 1, na dijelovima je neprekinuta, a onda mora vrijediti zapravo i ovaj tu izraz, znači da za bilo koje dvije točke, odnosno bilo koja 2x ćemo moći odrediti kolika je vjerojatnost da se x nađe u tom intervalu.
i to ćemo raditi koristeći ovaj tu izraz, a ovo zapravo vrijedi samo u slučaju ako je ovo gore što smo našli da je to jednako 1. I peto svojstvo je bilo da je odnos f od x-a i p od x-a, p od x je manje ili jednako od x, i to se računa kao integral od minus beskonačno do x, f od x dx. I ako riješimo, znači ovaj tu integral od minus beskonačno do x, odnosno trebamo li mi u ovom našem slučaju raditi od minus beskonačno? Ne, mi imamo znači od 5, znači nama je donja granica 5, gornja granica će nam biti x, i kad riješimo taj integral, a već smo ga jedanput riješili, uvrstimo gornju granicu x, donju granicu uvrstimo 5, znači ovo će nam biti petica, i onda će naš rezultat biti sljedeći, minus 3 kroz 500, što množi x na treću kroz 3 minus 10x na kvadrat plus 75x i minus 500 kroz 3. Znači ovako bi glasila funkcija distribucije vjerojatnosti za ovu funkciju gustoće. Time smo zapravo pokazali i da ovo je funkcija gustoće, prošli smo znači sva svojstva, ovo je funkcija gustoće, ovo su ključna zapravo svojstva. Ova dva svojstva proizlaze iz ovoga ako je ovo ispunjeno, onda ova svojstva proizlaze iz toga, znači da možemo doista ovu vjerojatnost odrediti na ovaj način i da možemo odrediti funkciju distribucije vjerojatnosti. Idemo na sljedeće pitanje, a sljedeće pitanje nam je bilo, kaže ovako, dokažite da graf funkcije prikazan na slici 2 je funkcija distribucije slučajne varijable x. Znači naš zadatak je prikazati da ovaj graf je funkcija distribucije za ovaj prethodni graf. Kako ćemo to pokazati? Pa pokazat ćemo na sljedeći način. Zapravo smo već dokazali sa ovim prethodnim proračunom, a to je sljedeće, sekundu samo. Znači ovim tu smo dokazali zapravo da ovo doista je funkcija distribucije vjerojatnosti. Znači nama je zadana funkcija minus 3 kroz 500, x na treću kroz 3 i tako dalje. Kad smo integrirali funkciju gustoće, znači ovu našu funkciju gustoće, kad smo integrirali u granicama od 5 do x, dobili smo upravo to što je napisano u zadatku i time smo pokazali da zapravo je ovo funkcija distribucije vjerojatnosti slučajne varijable x. Imamo još zadataka osim ovoga. Ovim smo dokazali da to je ta, međutim u slučaju da dobijete da trebate pokazati da li samo nešto je funkcija distribucije, znači ponovno morate proći kroz ove korake koji definiraju zapravo funkciju distribucije. Znači da nije bilo prethodno postavljenih ovih pitanja, znači da sam vas samo postavila pitanje može li ovo biti funkcija distribucije za neku slučajnu varijablu. Morali biste proći znači kroz te korake. Prvi korak je da vrijednosti te funkcije moraju biti u intervalu od 0 do 1. Jesu li? Jesu. Znači sve su od 0 do 1. To je ono što možemo vidjeti. Znači tu je 0, tu je 1. Sljedeće je da je limes te funkcije kad x ide u plus beskonačno, znači ona ide u 1. I to je točno. Kad x ide u minus beskonačno, ona ide u 0. Zatim je svojstvo da je ta funkcija zapravo neopadajuća, znači to vidimo da stalno raste, odnosno za bilo koja dva odabrana x-a, recimo ovaj tu i ovaj tu,
ovaj x recimo i ovaj x ako odaberemo, znači vrijednost funkcije distribucije za onaj x koji je manji mora biti manja ili jednaka od vrijednosti funkcije distribucije u toj točki za onaj x koji je veći. Drugim riječima, funkcija je neopadajuća i to vidimo zapravo iz ove slike. I isto tako smo jedno svojstvo napomenuli, znači da je ta funkcija neprekidna s desna, znači što vidimo, odnosno kad x ide u a+, ako je taj a+ zapravo nekakav, znači plus strana koordinatnog sustava, onda teži to onda je vrijednost funkcije distribucije jednaka f od a. I time smo zapravo objasnili kako se dokazuje da je nešto funkcija distribucije. Idemo sad vidjeti sljedeće pitanje koje nam je postavljeno ovdje, a to pitanje je, kaže ovako, uz pretpostavku da su grafovima na slikama 1 i 2 prikazane funkcija gustoće vjerojatnosti i funkcija distribucije kontinuirane slučajne varijable, mi smo pokazali da je, odredite i na grafu prikažite, odnosno označite ove vjerojatnosti. Pa idemo redom. Pod a imamo pitanje vjerojatnost da je x veće ili jednako od 0,8, a manje ili jednako od 1. Čemu je to jednako? Znači gdje su mi 0,8 i 1? Znači 0,8 mi je tu negdje i 1. Znači to je u ovom tu. Pitamo se kolika je vjerojatnost da se dogodi nešto između 0,8 i 0,1. Vjerojatnost tu ne postoji, vidimo da je jednaka nuli, znači ovaj grafički prikaz mi kaže da je tu vjerojatnost na tom intervalu 0. Znači nema površine ispod toga, rezultat smo našli. Idemo dalje. Pod b je pitanje kolika je vjerojatnost da je x veće ili jednako od 9, a manje ili jednako od 12. Idemo to izračunati, vidjeti kako se to zapravo određuje, a onda ćemo vidjeti kako to pokazati na grafu jednom i drugom. Zavisi koji graf imamo, tako da možemo utvrditi kolika je ta vjerojatnost. Po definiciji to je integral od 9 do 12 f od x dx. Znači kad riješimo taj naš integral, dobit ćemo rezultat 0,432. 0,432 je vjerojatnost, znači da x poprimi vrijednost iz intervala 9 do 12. 0,432 je površina ispod ovog grafa u intervalu između 9, 10, 11, 12. Znači to je ova površina između 9 i 12 i ona je velika 0,432. Na ovom tu grafu kako ćemo odrediti kolika je vjerojatnost da imamo slučajno zadan graf funkcije distribucije, što je f od x, idemo vidjeti znači devetka, znači tu mi je 9, ovo je 12. Ova tu točka je jednaka f od 9. Ova tu točka, znači njena y koordinata je f od 12. Kako ćemo odrediti kolika je vjerojatnost da je x između 9 i 12? Znači rekli smo da to rješavamo preko integrala ili je to isto što i f od 12 minus f od 9. Pa je onda to jednako, znači ako je ovo f od 12, a ovo f od 9, onda je rezultat, ovo tu, ova duljina dužine je jednaka f od 12 minus f od 9. Sljedeće pitanje je, pod c, je pitanje kolika je vjerojatnost da je x manje ili jednako od 9. To će biti jednako, čemu? To je integral od minus beskonačno do 9
f od x dx. Znači ponovno kad riješimo taj integral, već smo ga jedanput riješili pa imamo rješenje, pa slobodno možemo onda uvrstiti u to. Rezultat ćemo dobiti 0,352. Čemu je to jednako, ako idemo grafički, na grafikonu funkcije vjerojatnosti, gustoće vjerojatnosti to prikazati, onda je to jednako ovoj tu površini. Tako. Znači, ovo tu nam je vjerojatnost da je x manje ili jednako od 9. Ova crvena tu je vjerojatnost da je x između 9 i 12. Zatim, kako ovo tu još možemo riješiti? Pa možemo riješiti na sljedeći, po definiciji vjerojatnosti, ovo je isto što i f od 9, što znači da na ovom tu grafu je zapravo ovaj f od 9 je vjerojatnost da je x manje ili jednako od 9. Znači to bi bilo rješenje, ova tu točka je da je x manje od 9. Znači vrijednost kolika je y koordinata ovog grafa ili ove točke. Idemo vidjeti sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje je kolika je vjerojatnost da je x jednako 8,5. Kolika je vjerojatnost da je x jednako 8,5. 8,5 je tu negdje, evo ovdje. Pitamo se kolika je vjerojatnost da je točno jednako 8,5. Ako se sjećate kad sam objašnjavala vjerojatnosti, onda sam rekla da, znači, s obzirom da se radi o kontinuiranoj slučajnoj varijabli, a to znači da je prostor elementarnih događaja beskonačan i to bi značilo da bi povoljan ishod dijelili sa beskonačno, pa je to rezultat 0. Odnosno, drugim riječima, ako gledamo ovaj graf, onda bismo rekli kolika je površina ispod točke. Površina ispod točke ne postoji, znači to je rezultat je 0. I time bismo zapravo završili današnje predavanje. Riješili smo sve zadane zadatke i idemo sada još vidjeti što trebate napraviti za zadaću. Znači za zadaću ćete dobiti zadatke kojima trebate odrediti prostor elementarnih događaja za sljedeće slučajne pokuse te odrediti veličinu prostora elementarnih događaja. Ovdje su vam navedeni zadaci. Isto tako za zadaću trebate ispitati ovu funkciju, znači slično kako sam ja sad radila ovdje za funkciju gustoće vjerojatnosti i funkciju distribucije za kontinuiranu slučajnu varijablu, tako ćete vi ovdje odgovoriti na sljedeća pitanja. Znači ponovno ćete treba dokazati da li nešto je funkcija gustoće ili nije i je li nešto funkcija distribucije ili nije i može li biti ovo funkcija distribucije za ovaj zadani graf. Zadaću ćete napisati na papiru, to ćete poslikati i uploadati na prostor koji ćemo vam postaviti na Merlinu. Zadaću trebate poslati do idućeg tjedna, do srijede. Zahvaljujem se na slušanju i pozdravljam vas do idućeg predavanja.